U velikom kabinetu sjedišta Sisačko-moslavačke županije održan je radni sastanak sa direktorom Hrvatskih cesta Josipom Škorićem i njegovim suradnicima. U radu sastanka sudjelovali su župan Ivo Žinić, njegovi zamjenici Anita Sinjeri-Brišević i Marin Piletić, te saborska zastupnica Željka Josić i ravnatelj Županijske uprave za ceste Stipo Šapina. Kao što znate, prije dva tjedna ja sam uputila poziv Hrvatskim cestama da ugoste nas, predstavnike Siska i Sisačko-moslavačke županije, mene kao saborsku zastupnicu iz grada Siska, gradonačelnicu grada Siska, gospođu Ikić-Baniček i gospodina župana Ivu Žinića. Nažalost, ovom sastanku, kao što vidite, nije prisustvovala naša gradonačelnica, koju smatram da je isto u interesu kao i svima nama koji smo prisustvovali ovom radnom sastanku, da se obnovi most koji je u jako lošem stanju. Kako smo doznali od predstavnika iz Hrvatskih cesta i gospodina Škorića, most je već u istom stanju unazad 2 i 3 godine, tako da shodno tome naša gradonačelnica je mogla iskoristiti svoju priliku kao gradonačelnica u SDP-ovoj vladi i potaknuti inicijativu da se ovaj most obnovi. Od predstavnika Hrvatskih cesta saznali smo da su završeni inspekcijski radovi na Sisačkom mostu Gromova i da će sanacija krenuti u lipnju. Pretpostavlja se da će sanacija mosta koštati približno 15 milijuna kuna, kazala je zastupnica Josić. Župan Ivo Žinić kazao je da kad je riječ o mostu Gromova, on je zadovoljan. Za njega je pripremljena i projektna dokumentacija i uskoro kreće i natječaj za izvođenje radova. Ali evo moram reći da je stanje mosta unazad nekoliko godina nepromijenjeno. Dakle, danas ovog trena stanje mosta nije ništa alarmantnije nego je bilo prije 2 ili 3 godine. Tako da naši sugrađani mogu biti mirni što se tiče sigurnosti prometa. A ja sam zadovoljan osobno što će njegova sanacija krenuti jako brzo, dakle već u lipnju mjeseca, možda i ranije, ukoliko se ostvare određeni uvjeti i prije toga, dakle, u natječaju dobijemo izvođača. Dogovorili smo da kreće i projektiranje ceste od Jasenovca prema Lonjskom polju. Bilo je govora i o cesti D36 Sisak-Karlovac, gdje će se obaviti poslovi asfaltiranja određenog dijela ceste, kazao je župan Žinić. Direktor Hrvatskih cesta Josip Škorić je potvrdio kako će radovi na sanaciji mosta Gromova krenuti već u lipnju, te dodao. Sisačko-moslavačka županija u sljedećem razdoblju dobit će tretman onakav kakav zaslužuje kada govorimo o stanju i o ulaganju u državne ceste. Prije svega se to odnosi na održavanje ceste koja je prebačena u rang državne ceste tijekom prošle godine, dakle državne ceste 232 od Siska do Jasenovca, koju moramo dovesti u pristojno stanje za prometovanje ljudi. I ono što je naš najveći problem u ovom trenutku oko koga je zapravo zbog čega je najviše iniciran ovaj sastanak, to je sanacija mosta, most Gromova, koja će u sljedećih mjesec dana krenuti u javni natječaj ugovaranja radova i očekujemo, dakle, nakon procedure javnog natječaja da ćemo do lipnja mjeseca imati izvođača radova. Mostom se već sada prometuje uz određena ograničenja. Smanjena je brzina, semafori ne rade, kako bi se smanjile sile oko kočenja. A kada započne sanacija, bit će uvedena i dodatna ograničenja, napominje Škorić.